Marija Valtorta Evanđelje kako mi je bilo objavljeno Treća godina javnog djelovanja Svezak peti, dio prvi, treće poglavlje Prema Jiftaelu Mora da je kišilo cijele noći, ali u zoru je okrenuo neki suhi vjetar koji je otjerao oblake prema jugu preko Nazaretskih brežuljaka. Zato se usudilo pokazati bojažljivo zimsko sunce i svojom zrakom palilo po jedan dijamant na svakom listu masline. Ali tu raskošnu odjeću masline brzo gube jer je vjetar otresa zgrana, a one kao da plaću za izgubljenim dijamantima koji se zatim gube u rosnoj travi ili po blatnjavom putu. Petar uz pomoć Jakova i Andrije priprema kola i magarca. Ostali se još ne vide, a onda izlaze jedan za drugim, čini se iz neke kuhinje, jer kažu trojici koji su vani, hajde, sada se vi okrijepite. I ovi pođu da naskor opet izađu i ovaj put s Isusom. Okrenuo sam pokrivač uz vjetar, tumači Petar. Ako baš želiš poći u iftajel, imat ćemo ga u lice i štipat će. Ne znam zašto ne bismo krenuli putem ravno prema Sikaminonu ha onda uz more. To bi bio duži put, ali manje opor. Jesi li čuo što je govorio onaj pastir koga sam ja nagnao da lijepo zapjeva. Rekao je, jotapata je u zimskim mjesecima odvojena. Samo se jednim putem tamo dolazi ali se s janjcima tamo ne ide. Na leđima se ne smije ništa imati jer se hoda više rukama nego nogama. A janjci ne mogu plivati. Tamo su dvije rijeke često pune vode, a i sam put je kao potok koji teče pod nohridine. Ja tamo idem poslije blagdana sjenica i u kasno proljeće i tu dobro prodam, jer se tada ponovno snabdiju za mjesece. Tako je rekao, a mi, s ovom podrtinom, i udari nogom o točak kolica i s ovim magarcem. <gled> Izravni put iz Seforija za Sikaminon je bolji, ali je vrlo prometan. Sjeti se da je dobro ne ostavljati tragove za Ivanom. Učitelj ima pravo, mogli bismo pronaći izaka s učenicima, a onda u Sikaminonu kaže revnitelj. U redu, krenimo. Da pozovem ono dvoje, reče Andrija. I dok to čini, Isus se oprosti sa staricom i dječakom koji izlaze iz ovčinjaka s kabličima mlijeka. Nadolaze i bradati pastiri kojima Isus zahvaljuje na gostoljubljivosti koju su pružili u kišnoj noći. Ivan i Sintiha su već na kolima koja se upute cestom, a upravlja ih Petar. Isus, uz koga su revnitelji Matej, a slijede ga Andrija, Jakov, Ivan i dva sina Alfeva, ubrzava korake da bi ih stigao. Vjetar brije lice i nadimlje ogrtače. I sam pokrivač na lukovima kola mlatari kao jedro pored toga što je noćna kiša otežala. Da se bar brzo osuši, mrmlje Petar gledajući ga. Samo da se ne osuše pluća onom jadnom čovjeku. Čekaj, Šimune i onin, to se ovako radi. Zaustavi magarca, skine ogrtač, popne se na kola te dobro omota Ivana. Ali zašto, već ima moj? Zato što sam se ja tjerajući magarca već toliko zagrijao kao da sam bio u krušnoj peći. A onda ja sam navikao biti gol u lađi i čim je veća oluja više se ogolim. Hladnoća mi je kao podbadač, te sam onda žustri. Ajde, dobro se pokri. Marija iz Nazareta mi je dala toliko, toliko preporuka, pa ako bih ti obolio, ja ne bih mogao više doći pred nju. Siđe s kolica, te opet prihvati uzde, podbadajući magarca da ide. Ali nas skoro mora pozvati u pomoć svoga brata, pa i Jakova, da bi pomogli magarcu kako bi se izvukao iz glibavog tla, u koje je kolo upalo. I napreduju, gurajući na izmjence kola da bi olakšali magarcu koji zabada snažna kopita u blatu i vuče jadna životinja, dahćući i slineći od muke i od pohlepe, jer ga Petar potiče na hod nudeći mu komade kruha i srca jabuke, ali koji mu daje samo u časovima kad posustane. Pravi si obmanjivač Šimune Jonin, reče u šali Matej koji motri taj postupak. Ne, priučavam životinju na njezinu dužnost i s blagošću. Kad ne bih tako postupao, morao bih upotrijebiti bić, a ne da mi se to činiti. Ne udaram lađu kad pravi hirove, a ona je ipak drvo. Zašto bih morao udarati ovoga koji je tijelo? Ovo je sada moja lađa. Vodi je još kako. Zato postupam s njim kao slađom. Ta nisam ja doras. Znadete li, htio sam ga nazvati doras prije nego što sam ga dobio. Ali kasnije sam čuo njegovo ime i svidjelo mi se, ostavio sam mu ga. Kako se zove? pitaju znatiželjno. Pogodite, i Petar se smije kroz bradu. Padaju sva moguća imena i ona najljučih farizeja i saduceja ali Petar uvijek otresa glavom. Priznaju da su pobjeđeni. Zove se Antonije. Nije li lijepo ime? Onaj prokleti Rimljanin. Vidi se da je onaj Grk koji mi je prodao magarca kivan na Antonija. Svi se smiju, dok Ivan iz Endora tumači. To mora biti jedan od onih koji udara namete poslije Cezarove smrti. Da li je star? ima će 70 godina, a čini se da je prošao sve zanate, sada drži gostionicu u Tiberijadi. Na raskršću su triju putova kod Seforija, a s putevima Nazaret Tolomajda, Nazaret Sikaminon, Nazaret Jotapata, napominjem da je izgovaraju kao vrlo mekanođe. Konzularni kamen Miljoka znosi trostruki natpis Ptolomaide Sikaminona i Otapate. Učitelju, ulazimo li u Sefori? Nema smisla. Pođimo u Iftael bez zastoja. Ješćemo hodajući. Treba tamo stići prije večeri. Hodaju, hodaju, prelazeći dva dosta nabujala potočića, primakavši se prvim obroncima niza brežuljaka smještenih u smjeru sjever-jug ti brežuljci na sjeveru prave oštar čvor koji se onda produžuje prema istoku. Tamo je Iftael, reče Isus. Ne vidim ništa, primijeti Petar. On je na sjeveru, pred nama su okomiti obronci, a tako i prema istoku i zapadu. Prema tome treba zaobilaziti čitavu onu planinu. Ne, tamo u dolini uz najviše brdo u njegovom podnožju ima jedan put. Dosta skračuje, ali je vrlo strm. Da li si bio tamo? Ne, ali to znam. Doista, kako strm put. Toliko da su se uplašili kad su tamo stigli. Izgledalo je kao da ulaze u noć, toliko je smanjena svjetlost na dnu ove uvale. To me podsjećalo na Danteovske male bolge, to jest strašne jaruge u paklu. To je put upravo usječen u stijenu i toliko je neravan i hrapav da izgleda stepeničast. Uzak, divlji, usječen između pobješnjala potoka i još više prijetećeg obronka, probija se i strmo penje prema sjeveru. Ako postaje svjetlije čim se više penju, sve je veći napor, te su skinuli s kola osobnu prtljagu, a sišla je i sintiha kako bi kolica postala što je moguće lakša. Ivan iz Endora, koji poslije ono nekoliko riječi nije više otvarao usta, osim da zakašlje, htio je i sam sići, ali mu ne dopuštaju, te ostaje gdje jest, dok ostali gone i vuku živinče i vozilo, i znoje se kod svake uzvisice. Ali nitko ne mrmlja, da pače svi se nastoje pokazati zadovoljnima s tim naporom, da ne bi ponizili ono dvoje za koje to rade i koji su više puta rekli riječi žaljenja zbog ovog napora. Put čini pravi kut. I onda još jedan kut, nešto kraći koji završava u jednom gradu što se ščućurio na jednom obronku toliko stremu da, kao što reče Ivan Zebedev, daje dojam da će se strovaliti u dolinu sa svojim kućama. On međutim stoji čvrsto, srastao je sa stijenom. Onda je kao ramot, reče Sintiha koja ga se sjeća. Još više, ovdje je stijena dio kuća, a nije samo njihov temelj, više podsjeća na gamalu. Da li vam je ona prisutna u pameti? Jest, a s njom su nam prisutne i one svinje, reče Andrija. Upravo odatle smo otputovali za Tarikeju i prema Taboru i Endoru, sjeća se Šimon revnitelj. Meni je suđeno da vam uzrokuje mučna sjećanja i velike napore, uzdiše Ivan iz Endora. Ne govora. Ti si nam pružio vjerno prijateljstvo, ništa više prijatelju. Reče silovito juda Alfej i svi mu se pridružuju kako bi mu pružili uvjerljiviju potvrdu. Pa ipak, ja nisam bio ljubljen. To mi nitko ne kaže, ali ja znam razmišljati, skupiti raspršene događaje u jedan jedini okvir. Ovaj odlazak, ne, nije nikako bio predviđen i odluka nije došla sama od sebe. Zašto tako govoriš, Ivane? Upita blago ožalošćen Isus. Jer je to istina. Nisam bio poželjan. Ja i nitko drugi pa ni veliki učenici nije bio određen da pođe daleko. A Sintiha? Priupita Jakov Alfev, ražalošćen mislima koje dolaze na pamet čovjeku iz Endora. Sintiha ide da ne budem poslan sam, da mi se na lijepi način sakrije istina. Da, učitelju, vidiš li, mogao bih ti reći ime mogam učitelja. Znaš li odakle ga čitam, gledajući samo ovu osmoricu dobrih ja čitam. Samo razmišljajući o onima kojih ovdje nema, ja ga čitam. Onaj po kome sam ja nađen od tebe je isti koji bi htio da se ja nađem kod Belzebula. I doveo me je u ovaj čas, a doveo je i tebe učitelju, jer i ti patiš kao i ja, a možda i više od mene. Taj me je doveo u ovaj čas da bi me povratio u očajanje i mržnju, jer on je zao, on je okrutan, on je zavidan, on je još nešto drugo to je juda iz mračna duša među tvojim slugama koji su sama svetost. Ne govori tako Ivane, ne manjka ovdje samo on. O blagdanu Encenija, posvete hrama, nije bilo nikoga osim revnitelja, bez obitelji. U ovo godišnje doba ne dolazi se iz u kratkom roku. Ima tu gotovo dvije stotine milja puta a bilo je pravo da pođe do majke kao i toma i na tanaela sam poštedio jer je star a s njime i filipa da bude društvo na Tanaelu. jest ostale trojice nema ali o dobri isuse ti poznaješ srca jer si svetac ali ne poznaješ ih samo ti i pokvarenjaci poznaju pokvarenjake jer se među sobom prepoznaju ja sam bio pokvarenjak te sam se po svojim gorim nagonima prepoznao u judi. Ali ja mu opraštam. Samo zbog jedne stvari ja mu opraštam što me šalje da umrem tako daleko. Jer sam upravo zbog njega došao k tebi. A Bog nek mu oprosti zbog ostaloga. Za sve ostalo. Isus se ne usuđuje poreći, šuti. Apostoli se pogledavaju međusobno, dok snago mišića guraju kolica klizavim putem. Skoro je večer kad stigoše u grad, gdje nepoznati među nepoznatima nalaze prenoćište u gostionici na obronku južno od mjesta. Obronak koji izaziva vrtoglavicu kad se nizanj baci pogled, tako je strm i dubok. Na dnu šum i ništa više u mirnoj sjeni koja je u dolini šumi potok